Sa radio suncem započinjem dan, uz radio sunce tonem u san. Radio sunce slušam cijeli dan. Dragi slušatelji Radio Sunca, slušate još jednu u nizu studentskih emisija S4S Radio Udruge Studenti za studente. S vama su danas Ana Babić i Ana Jerković. Kolege studenti, nadamo se da je drugi mjesec dobro prošao i da su ispiti položeni. Mjesec ožujak je u našoj udruzi posvećen kulturi, te promicanju svijesti o kulturi kod mladih. Iz tog razloga ovaj smo mjesec na radiju odlučili ugostiti studente sa akademije, one koji se bave slikarstvom, dizajnom, glazbom, filmom itd. Prvu ovomjesečnu emisiju posvetit ćemo jednom od smjerova na akademiji. S nama je danas studentica pete godine studija slikarstva Tina Vukasović. Tina, dobro nam došla. Za početak, evo, ukratko se predstavi našim slušateljima. Dobar dan, ja sam Tina Vukasović, eto, studentica pete godine slikarstva u klasi profesorice Nine Ivančić. Kako si se odlučila za slikarstvo? Kada se pojavila tvoja ljubav prema toj vrsti umjetnosti? Pa ja sam u početku imala više sklonosti nekako za fotografiju i fotografija je ta u biti koja me odvela do slikarstva. I na akademiji u Splitu mi je taj smjer nekako se činio najbližim, pa sam upisala dodatne radionice crtanja i slikanja, tako da sam se pripremala za ispit baš za slikarstvo na akademiji. Evo, hvala Tina, odmorit ćemo se uz jedan glazbeni broj, vraćamo se brzo. What a day for a daydream. What a day for a daydreaming boy. And I'm lost in a daydream. Dreaming about my bundle of joy. And even if time ain't really on my side, it's one of those days for taking a walk outside. I'm blowing the day to take a walk in the sun. Follow my face on somebody's new mowed lawn. I've been having a sweet dream. I've been dreaming since I woke up today. It's starring me in my sweet dream. 'Cause she's the one makes me feel this way. And even if time is passing me by a lot, I couldn't care less about the dues you say I got. Tomorrow I'll pay the dues for dropping my load. A pie in the face for being a sleepy bulldog. And you can be sure that if you're feeling right, a daydream will last long into the night. Tomorrow at breakfast you may pick up your ears, or you may be daydreaming for a thousand years. What a day for a daydream. Custom made for a daydreaming boy. I'm lost in a daydream. Dreaming about my bundle of joy. Natrag smo u studiju Radio Sunca. Slušate studentsku emisiju. Naša gošća je Tina Vukasović, studentica slikarstva. Tina, čime se sve bavite na slikarstvu? Je li imate svoje izložbe? Koliko često? Na slikarstvu se stvarno bavimo jako različitim stvarima. To više nije samo
slikanje, već se bavimo dosta i multimedijalnom umjetnošću, scenografijom, kiparstvom i sve to nekako miješamo u svojim radovima. U pravilu bavimo se konceptualnom umjetnošću. Na petoj godini konkretno je troje studenata, od toga ja radim nekakve instalacije, kolega Damjan slika uljem i akrilom i kolegica Maja isto radi na velikim formatima slike sa uljima. A izlažemo uglavnom u okviru faksa dva puta godišnje na kraju svakog semestra kao skupne izložbe u najčešće u nekim velikim prostorijama tipa MKC i to. Čuli smo za Fast Forward izložbe u Galeriji umjetnina. Što je s time, kako je to funkcioniralo, postoje li još sad ili hoće li postojati u budućnosti? Znači, Fast Forward se održava u Galeriji umjetnina koja nam je kao institucija izašla u susret i pomogla nam da se okupimo. Našla se nekolicina studenata sa povijesti umjetnosti i studenti sa akademije. Uglavnom su bili sa slikarstva. Koncept je bio takav da svaki utorak se održavala izložba koja je imala taj svoj kratki rok, a moreć trajanja, brzi prijelaz, to jest postojalo otvorenje na dan izložbe i samo taj dan se izložba mogla pogledati. A znači, izlagali su studenti akademije u Splitu, a tekstove su nam pisali studenti sa povijesti umjetnosti. I nadamo se da će se takvi programi održavati i dalje, jer su se pokazali jako korisnima po pitanju suradnje i komunikacije sa studentima različitih fakulteta koje nam nedostaje. Super, i mi se isto nadamo da će toga biti još. Ti si imala i svoju izložbu u Zagrebu, evo, čestitamo ti ovim putem na tome. Možeš li nam reći malo više, kako si došla do toga? Pa evo, pozvali su me u Galeriju Greta u Zagrebu, koja je meni super galerija, jer stvarno umjetnici koji prolaze kroz nju su suvremeni umjetnici i jedni od najboljih na današnjoj hrvatskoj sceni. I ja se baš osjetila počašćeno da kao student imam priliku pokazati svoj rad, pogotovo što je Zagreb na jedan način dosta odvojen od Splita po pitanju izlaganja. Teško je doći do prostora osim ako se ne prijavljujemo na natječaje, pa su to onda uglavnom opet nekakve skupne izložbe. I eto, dali su mi priliku da svoju izložbu koja je bila u Galeriji umjetnina prebacim gore. Kako uopće jedan student dobiva mogućnost da sam održi jednu izložbu? Pa uglavnom mora puno raditi i kao studentu u Splitu fali prostora u kojima bi izlagao onako samostalno, pa su to uglavnom nekakve skupne izložbe gdje se studenti organiziraju u sklopu fakulteta ili nekakvih kolegija, pa se naprave skupne izložbe ili se prijavljuju na natječaje. Dobro, evo, možemo se opet kratko odmoriti uz neki glazbeni broj. Long enough to rescue me, and she told me a story yesterday about the sweet love between the moon and the deep blue sea. And then she spread her wings high over me. She said she's gonna come back tomorrow. And I said, fly on, my sweet angel, fly on through the sky, fly on, my sweet angel. Tomorrow I'm gonna be by your side.
home to me. Silver winged silhouette against a child's sunrise. And my angel, she said unto me, today is the day for you to rise. Take my hand, you're gonna be my man, you're gonna rise. And then she took me high over yonder. Natrag smo u studiju Radio Sunca, s nama je danas Tina Vukasović, studentica pete godine slikarstva na Splitskoj umjetničkoj akademiji. Evo Tina, reci nam kakav je angažman studenata tijekom studija i nakon studija. Angažman studenata tijekom studija, uglavnom studenti imaju zadatke određene na određenim kolegijima, odraditi nekakve slikarske radove, kiparske radove ili video radove i na taj način stječu uvjet za potpis i ocjenu, a uz to slušamo i teorijske kolegije koji se sastoje od nekakvih seminara i različitih rasprava o suvremenoj umjetnosti. A nakon studija se, nažalost, većina studenata bavi poslom koji nije direktno vezan u struku ili se samo prijavljuju na natječaje pa nekad i prođu. Svjesni smo, znači, da je u Hrvatskoj teško uspjeti kao umjetnik i rekla si da je mogućnost zaposlenja teška. Nadaš li se možda svom uspjehu? Pa ja se nadam. Mislim da taj nekak uspjeh dolazi uz rad i uz nekako stalno cirkuliranje baš u tom umjetničkom svijetu, a mislim da se jednako tako možemo snaći jer nam je ono polje djelovanja strašno široko od, ne znam, od mogućnosti da radimo ilustracije, da radimo scenografiju, da slikamo, da se prijavljujemo na natječaje i da radimo izložbe, u biti da smo aktivni. Mislim da smo svi svjedoci da nažalost kulturna scena u Splitu nije baš onako kakva bi mogla biti, pa evo kako ti gledaš na to i misliš li da se može nešto promijeniti u skorije vrijeme? Pa ja mislim da je najveći problem nedostatak izlagačkih prostora. Volje je imao i to od dosta studenata i dosta profesora, samo nekako smo još uvijek svi raspršeni, pa tako se evo i sad suradnja sa povjesničarima umjetnosti koji su biti budući kustosi tek sad se nekako počela događati i to je jedna pozitivna stvar iz koje mislim da bi mogla u budućnosti izrasti možda nekakva nova galerija u kojoj bi se onda u Splitu svi nekako skupljali. Dobro Tina, hvala ti na sudjelovanju u našoj emisiji. Želimo tebi i tvojim kolegama još puno sreće i uspjeha u daljem radu. Hvala. Dragi studenti, želimo još napomenuti kako ćete kroz ožujak S4S mjesec kulture svi moći sudjelovati u literarnom natječaju te natječaju amaterske fotografije. Više o tome bit ćete obaviješteni naravno putem naše Facebook stranice i na našem S4S portalu. Također, evo, već smo podijelili dvije nagrade, tečaj kreativnog pisanja u kući kreativnog pisanja i tečaj u glazbenom učilištu. Nagrada će biti još, pratite nas i dalje. Hvala što ste bili s nama, slušajte nas i dalje na valovima Radio Sunca. Pozdrav! Pozdrav! Baby, you come running back. I said so many times before. You come running back.
but just wait and see. You come running back, I won't have to worry no more. You come running back, the rest of my life with you, baby. You come running back. Ovo sunce imamo ta, moje zdravlje i dobrota. Radio sunce za vas. Radio sunce za vas.